Što se tiče židova, Allah nam otkriva, ovaj jedan ajet na koji sam naišao, Allah nam otkriva spletke židova kada je u pitanju odvraćanje od Allahovog puta, kako su u stanju da na svojim sjelima odvraćaju od Allahovog puta na taj način što će čak i vjeru mušlika, koja je toliko daleka, čak i od njihove židovske vjere, da predstavljaju boljom negoli islam. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Nisa 51. ajetu: "Alam tara ila alladhina utu nasiban min al-kitabi yu'minuna bil-jibti wat-tagut." Da li si vidio, zar ne vidiš one kojima je dat jedan dio knjige kako vjeruju u džibta i taguta? Nije ovdje sad mjesto da objašnjamo šta je ulema rekla šta je džibt, a šta je tagut. وَيَقُولُونَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا هَؤُلَاءِ أَهْدَى مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا سَبِيلًا. I kako govore onima koji ne vjeruju, oni sami ne vjeruju, židovi, ali Allah opisuje židove, da li si vidio one kojima je dat jedan dio knjige, misli se ovdje na židove, naravno i kršćanima je dat dio knjige, pa su je bacili za svoje leđe i promijenili, za nešto što malo vrijedi prodali, ali kaže Allah, dakle, zar nisi vidio židove, one kojima je dat jedan dio knjige, kako vjeruju u džibta i taguta, وَيَقُولُونَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا, kako govore mušricima Mekke, kako govore kafirima, Arapima, هَؤُلَاءِ أَهْدَى مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا سَبِيلًا, kako govore o njima, ovi su upućeni na pravi put, na ispravnijem putu od onih koji vjeruju, od vjernika, od muslimana. Dakle, Allah opisuje kako su oni toliko išli daleko u svoje odvraćanje ljudi od Allahove vjere, da su čak i širk od 360 božanstava i svo praznovjerje i sve sujevjerje i sve budalaštine predislamskih Arapa nazivali boljim i ispravnim vjerovanjem nego li što je Allahova vjera.